Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, dobar dan i dobrodošli u emisiju Mladi u centru. Evo, nakon pauze od jedno dva mjeseca, ponovno smo tu. Iako smo evo, bili malo distancirani od javnosti, odnosno u ovom 3D svijetu, ponovno smo zajedno. Sa nama su danas Anđela Žapčić i Luka Crnković iz Kooperative, a tema je naravno Hrvatski dom. Dobar dan. Zdravo. I dobro nam došli. Pa evo, za prvo nećemo sad naširoko i nadugačko o Hrvatskom domu, budući da smo pričali već podosta puta o tome, nego ja bi se ovako fokusirala na jednu aktivnost projekta Hrvatski dom u centru, a to je Urbani park. Što je to u stvari? Pa, Urbani park je zapravo zamišljen kao dnevni boravak na otvorenom, gdje svatko može doći u bilo kojem trenutku, sjest, opustiti se, pročitati knjigu, rješavati križaljku ili, ne znam, jednostavno uživati u pogledu na zeleni park. Također, u parku će se održavati razno razne društveno-kulturne aktivnosti, znači programi na otvorenom. Sve ustanove, organizacije, udruge, znači sve pravne i fizičke osobe moći će prijaviti svoj program u Urbanom parku, te će Savez udruga Kooperativa pružati potpunu tehničku i produkcijsku podršku. Znači, pod to podrazumijevamo svu opremu koja je potrebna za održavanje nekog događaja, priključak na struju, naravno, te promocija putem medija i društvenih mreža. Programi su zamišljeni prvo bitno da budu besplatni, znači bez naknade i za organizatore i za korisnike tih programa. Ukoliko neki pojedini organizator želi vršiti naplatu participacije ili imati nekakvu ugostiteljsku uslugu, tada će putem posebnog zahtjeva to zatražiti, te sukladno odluci programskog vijeća će mu to biti omogućeno. Naravno, morat će tada participirati u nekom podmirenju režijskih troškova i ostalih. Međutim, to će kasnije biti definirano modelom upravljanja Urbanim parkom. Gdje je Urbani park? Znači, Urbani park se nalazi na zelenoj površini uz lijevo krilo zgrade Hrvatskog doma i trenutno je u fazi izgradnje. Predviđeno je otvorenje početkom kolovoza, te njegovo djelovanje bit će tijekom kolovoza, rujna i listopada, te naravno sljedećih godina, nadamo se. Da, znam da je da se malo pobrkalo, COVID nas je malo zeznuo. Ova situacija je usporila te građevinske radove i tako dalje. Međutim, sada je to sve ponovo krenulo, tako da nadamo se da će sve biti po planu. Također, valja napomenuti da je zapravo ideja Urbanog parka da se nastavi djelovanje, to jest da se nastavi rad male scene tijekom ljetnih mjeseci, jer mala scena i sada djeluje kao društveno-kulturni centar, a cilj zapravo Urbanog parka je obnova cijele zgrade Hrvatskog doma te uspostavljanje budućeg društveno-kulturnog centra. Trenutno na maloj sceni se održavaju razno razne društveno-kulturne aktivnosti, te se javlja uvijek jedno te isti problem, a to je manjak prostora. Stoga smatram da se ovaj Urbani park savršeno uklapa u cijelu tu priču, jer će nam omogućiti provedbu programa i tijekom ljetnih mjeseci i samim time obogatiti taj program. Problem je to što ljudi tijekom ljeta žele biti vani. Drugi problem je taj što je gore na sceni nepodnošljivo vruće tijekom srpnja i kolovoza, tako da će ovaj Urbani park biti jedno osvježenje za cijelu tu priču i nadamo se da će pomoći ka toj težnji da obnovimo cijelu zgradu, jer Hrvatski dom je jedno mjesto koje
ima veliku povijest gdje su izlazili moji roditelji, roditelji od mojih roditelja, vi, mi izlazimo tamo, tako da nadamo se da, da će se ta priča nastaviti i da će sljedeće generacije isto, isto tako moći pričati, te da ćemo oživiti i ostale prostorije. Znači imamo još i veliku dvoranu, imamo podrum, imamo to lijevo krilo u koje smo ušli sad sa ovim projektom. Za sada će prvobitno ta jedna prostorija u kojoj smo, koju smo počeli preuređivati, služiti kao skladišni prostor, međutim daljnji plan je da se, i, da se ta prostorija renovira, te da također služi kao dnevni boravak na zatvorenom. Kinoklub je sad ušao u desno krilo zgrade, tako da također grad Karlovac ima, ima, je pokazao interes za prostor i, i svjetla je budućnost za sada. To mi je jako drago, budući da, ovaj, da mene, recimo ja sam jedna od onih starijih generacija koje je Hrvatski dom dosta utjecao dok sam bila mlada, jel, na moj život. Ja. Tako da me jako, jako veseli da se ponovo vraća život. Anđela, evo ti kao umjetnica, ajmo s te perspektive, gdje vidiš taj urbani park, odnosno cijeli Hrvatski dom u aspektu baš evo umjetnosti? Pa evo, kao što je Luka ranije naglasio, urbani park će zapravo biti onaj, onaj dio prostora koji cijelo vrijeme maloj sceni nedostaje, a to je programski nevezan prostor. Znači, kao što je ranije naglašeno, to je prostor u koji će bilo ko moći doći u bilo koje vrijeme, bez obzira na to da li se odvija program ili ne. Nadamo se da će taj moment zapravo osigurati jedan osjećaj ugode i povezanosti zajednice sa konkretnom infrastrukturom, ne samo urbanog parka, nego i Hrvatskog doma pod koji spada zapravo taj čestica, te da će se na taj način iste zajednice roditi, znači te društvene potrebe koje bi kasnije mogle definirati što će taj društveno-kulturni centar biti. On bi zapravo u suštini trebao odgovarati na potrebe korisnika. Vjerujem da će se one mapirati tijekom sljedeće dvije godine. Ja zapravo taj prostor u programskom kontekstu promatram kao i prostor koji će nam omogućiti i nekakve, evo, ljetne umjetničke rezidencije, povremene programe preko koji bi se mogli dovoditi gost umjetnici, kolektivi i pokazivati eventualno neke nove prakse koje recimo nismo mogli za sada raditi na maloj sceni. A društveno-kulturni centar, kažem, znači nekako ga vizualiziram kao jedan objedinjeni hub koji će odgovarati zapravo na potrebe te zajednice koja će se već ugubljati oko urbanog parka i Hrvatskog doma. Često prolazim ono da ja vidim već tamo da se ljudi skupljaju, ovi mladi ljudi da koriste, imate tamo neke stolove i klupice, tako da mi je izuzetno drago, vjerujem da će biti još više kad se, kad se to napravi. Isto tako osvano je baner. Baner je dakle autorsko djelo dugoreškog umjetnika Leonarda Lesića. Imali smo natječaj koji je zapravo bio otvoren i promoviran diljem čitave Hrvatske, zato mislim da je vrlo simpatična okolnost da je upravo baner Leonarda Lesića je osvojio nagradu, odnosno bio tiskan i osvano na lijevom boku Hrvatskog doma. Za sad su reakcije na, na vizuru zgrade i na to kako ona sada izgleda izuzetno dobre, smatram da je to dalo jedan vrlo svježi izgled i mislim da taj baner zapravo sada govori, hej, u ovoj zgradi se zapravo nešto događa. Nisi imali problema s konzervatorima? Pa ne, ne, načelno ne. Odlično. Također trenutno je natječaj raspisan za skulpturu, za instalaciju, nešto? Tako je, trenutno imamo produženi rok za rješenje, odnosno vizualno rješenje instalacije koja bi trebala biti postavljena u prostoru urbanog parka. Instalacija bi na neki način trebala portretirati model sudioničkog upravljanja kojeg zapravo odražavaju recimo suradnja, tolerancija, osjećaj ugode, zajednice i tako dalje. Natječaj je otvoren do... Mislim da do srpnja, ali nisam siguran. Do, okay, dobro, piše na stranicama kao operativa. Sve piše na, na Facebook stranici Hrvatski dom u centru, koje, koje isto pozivamo ovim putem da popratite. Tamo možete, znači, vidjeti sve novosti vezane uz urbani park i, i općenito sve aktivnosti koje provodimo. I odmah pozvati, jel, ljude, odnosno autore tako, zainteresirane da, da prijave svoju instalaciju. Tako, pozivamo, pozivamo sve autore da prijave. Također pozivamo sve ljude da, koji su voljni održavati nekakav program u urbanom parku da prijave svoj program. Već nam je pristiglo dosta, dosta prijava i ono, mislim da
da je super prilika za svakog ko želi raditi nešto svoje, da, ono, da se odluči da počne. Zato što stvarno imat ćete omogućene i prostor i opremu i podršku u svakom smislu i mislim da će ovo biti super nadogradnja ne samo za malu scenu i za ono, Hrvatski dom, nego već i za grad Karlovac kao cjelinu. Mislim da je baš nešto što fali našem gradu. Slažem se. I smatram da će se ljudima to svidjeti, tako da evo, ovim putem pozivamo vas u park. I dakle, svi dođite u park. Idemo sad na kratku pauzu, pa se čujemo za par minuta. Može. Mladi u centru. Mladi u centru. Dragi slušatelji, evo nas natrag u emisiji Mladi u centru. Danas razgovaramo sa Anđelom i Lukom iz Kooperative, a tema je Hrvatski dom kao društveno-kulturni centar, odnosno ovog puta smo se fokusirali na jedan mali segment, a to je urbani park. Evo, prije ovog glazbenog broja si nas spomenuo da u stvari je potreba to zajednice i da svi želimo da to oživi. Pa evo, kako vi vidite, odnosno šta će se promijeniti u jednom trenutku kad Hrvatski dom postane zaista društveno-kulturni centar? Pa ja zapravo vjerujem da će se odnos upravitelja prema korisnicima, zapravo ovaj model koji mi već imamo uspostavljen, gdje Kooperativa na neki način služi zapravo kao servis za organizatore. U prošloj godini smo također zaobilježili veliki broj u porastu novih mladih organizatora koji su u samom prostoru male scene prepoznali nekakvu adekvatan poligon zapravo za razradu i izvedbu svojih aktivnosti, gdje Kooperativa igra ulogu, dakle, i tehničke logističke podrške, ali na neki način i edukatora. Osoblje Kooperative na neki način izlazi u susret svim tim organizatorima i prolazi sa njima čitav proces organizacije događanja ili provedbe aktivnosti i mislim da bi na sličan način trebao funkcionirati jedan model društveno-kulturnog centra, znači osigurati manevarsko područje za djelovanje pojedinaca, organizacija i razvoj različitih praksi koje za sad jednostavno nemaju adekvatan komad infrastrukture za izvedbu aktivnosti ili adekvatne uvjete zapravo za razvoj nekih praksi, razvoj participacije ili razvoj publike. Znam da je bilo dosta radionica vezano baš za programiranje, odnosno, ajmo reći, promopiranje stanja po programiranju, šta bi bilo tamo. Da li se sad već znaš gdje bi šta u stvari bilo u Hrvatskom domu? Dakle, ko bi to koristio, na koje prostorije se može računati kao korisnici i tako dalje? Dakle, u radionicama koje smo radili vezano baš uz programiranje prostora, istaknute su zapravo neke potrebe koje smo već ranije naveli. Dakle, to je potreba za programski nevezanim prostorom, potreba također za izložbenim prostorom, odnosno adekvatnim, nezavisnim izložbenim prostorom koji bi bio otvoren i za više organizacija, i za više aktera, i za institucionalnu i van institucionalnu umjetnost. Razgovaralo se dakle i o konkretnom prostoru skladišta u kojoj ćemo sad, znači, sigurno ući sa ovim projektom. Nekako prvo mislim da ćemo računati baš sa tim prostorom u lijevom krilu zgrade koji će se kasnije prenamijeniti sukladno potrebama korisnika. Dakle, hoće li to biti zapravo još jedan mali dnevni boravak ili infoshop ili izložbeni prostor, to će se vidjeti, ali vjerujem da će na isti način koji sada funkcionira mala scena uz jedan taj minorni produžetak, odnosno produžetak prostora, funkcionirati i taj sad inicijalno skladišni dio, ali vjerujem da će biti multifunkcijski. Da, imali smo radionicu sa arhitektima iz Splita gdje smo zamislili, gdje smo, znači, skicirali cijelu zgradu i gdje smo mapirali što bi, kada bi se cijela zgrada obnovila, što bi bilo gdje. Pa smo načelno došli do zaključka da bi se, recimo, velika dvorana mogla koristiti za neke sportsko-rekreacijske sadržaje ili nekakve dramske aktivnosti, plesne skupine i slično, plesne probe ili tako nešto. Podrum bi služio za praktične radionice. Recimo, mi sad imamo razno razne praktične radionice, kao što je Anđela spomenula, da bi se nekakav program mogao kvalitetno odrađivati, za to zahtijeva i adekvatan prostor i adekvatna oprema. Mi u klubskom prostoru trenutno održavamo sve, od praktičnih radionica do sastanaka,
partija, koncerata i tako dalje. Tako da, u principu, zgrada je savršena za sve aktivnosti koje mi provodimo i svaki dio zgrade bi imao svoju svrhu. Znači, velika dvorana za sport, rekreaciju i slično, podrum bi bio za više prašnjave aktivnosti. Ta bočna prostorija bi bila zamišljena kao neko u lijevo krilo kao neki dnevni boravak. Gore smo čak zamislili kao neki working place, ono opušteni, ono prostorija sa laptopima gdje neko može doći iz, recimo imamo u okolici Hrvatskog su jedna osnovna i dvije srednje škole i gimnazija dosta blizu, gdje bi učenici mogli doći, ne znam, naučiti nešto na brzinu dok blajbaju neki sad da nauče za odgovaranje ili tako nešto, ono. Ali uglavnom svaka prostorija bi imala svoju svrhu, tako da stvarno težimo ka tome i nadamo se da će se nešto toga ostvariti. Isto je bitno reći da je preduvjet za čitavu ovu revitalizaciju prostora, dakle sanacija krovišta i osiguravanje statike. To su zapravo velike investicije, sretna je okolnost to što je grad Karlovac zapravo počeo razmišljati proaktivno i uređenje prostora čitave zgrade predložio za financiranje putem ITU mehanizama i to je ono na što se sada, čemu se i nadamo i na što se zapravo oslanjamo. Pa ja se nadam. Da, zvuči vrlo obećavajuće. Nadamo se da će se i dogoditi. Da. No, vratimo se sad na Urbani park, evo, on nam je tu. Njega imamo, odnosno, tako bit će da uskoro. Evo, da mi malo recite nam primjer. Evo, ja sad hoću, ne znam, organizirati izložbu tamo, recimo. Znači, što vi želite organizirati izložbu i prijavite svoj događaj putem javnog poziva za iskaz interesa o korištenju prostora. To će još sve biti detaljno objašnjeno i definirano i objavljeno putem weba i tako dalje. Međutim, znači, prijavite to putem pretpostavljanja nekakvog obrasca. To zatim ta prijava ide na programsko vijeće. Programsko vijeće će se sastajati od 7 članova. To je 5 članova trenutnog programskog vijeća Male scene plus 2 još člana iz stručnih dijelova društveno-kulturne scene. I onda oni odlučuju da li je taj program adekvatan za urbani park. U većini slučajeva on će biti, jer je urbani park javna površina i to je namijenjeno za širu javnost. Nije neka zatvorena alternativna kupola, kako bi se reklo. Tako da, nakon što programsko vijeće odobri provedbu programa, zatim vi dolazite nama, mi vam osiguramo sve što vam treba i program kreće u provedbu. Da li će se jednom godišnje raspisivati javni poziv ili dva će se... Godišnje. Dva put godišnje. Tako, a da li da se može umeđu vremenu, ne znam, zakasnila sam na poziv, ali baš mi palo na pamet da nešto organiziram. Pa mislim da to načelno ne bi trebao biti problem. Jer otvoreni smo, znači, za sve nove programe i za sve nove organizatore. Isto je bitno reći da je jedno od arhitektonskih rješenja unutar urbanog parka također i art wall, koji će zapravo biti taj jedan komadić infrastrukture predodređen za to da se na njemu mogu izlagati nekakva likovna djela, fotografije, zapravo jedan dio koji će nam biti prilagođen za izložbe na otvorenom. Tako da, imat ćemo i dio za izložbe i pozornicu koja će gledati i na park i na zelenu površinu, bit će usmjerena u biti u svim smjerovima i u biti prostor će baš biti više namjenski, tako da moći će se svašta raditi. I što očekujete ovako, koji će se najviše programi događati, evo, prema, ne znam, vašem mišljenju, iskustvu? Ja vjerujem da će biti jako puno novog cirkusa zapravo, znači jako puno povećan broj slackline radionica, svile, tih nekih cirkusih disciplina koje smo za sad imali samo kao nekakve gostujuće programe u okviru nekih većih dnevnih manifestacija, ali također vjerujem da će se s otvaranjem nekakve te infrastrukture sa nadstrešnicom na otvorenom omogućiti i održavanje nekakvih manjih kreativnih radionica za, na primjer, djecu iz osnovnih škola, što nam je zapravo najviše u interesu, znači dovođenje novih mlađih generacija koje ovdje mogu možda pronaći svoje mjesto pod suncem. Ali da, ovo će biti jedna zapravo vanjska ekstenzija za sve ove aktivnosti koje smo do sada radili u nekakvom manjem obujmu zbog prostorne ograničenosti.
Da, ja se slažem. I mislim da baš zbog tih, zbog tog vanjskog prostora da će najviše porast broj tih praktičnih radionica. Jer je puno ugodnije raditi nešto vani, u hladu, pod suncem. U prirodi. U prirodi, tako je, nego zatvoreno. Baš sam vidio, stigla neka prijava za... identificiranje kukaca i tako nešto slično. Ne znam sad točno, ali totalno zanimljivo zvuči. I evo, mislim, to se ne bi moglo raditi na maloj sceni. Možda bi se pokoji žohar našao, ali... ali ne baš toliko kukaca. Da. I kora najblizu, to isto tako, treba napomenuti. Da, ne, stvarno kad se uznojimo, odemo se okupati lijepo. Lokacija je odlična, stvarno nema... Točno je na poziciji da je sve blizu i sve na mjestu. Pa evo, jako mi je drago, Karlovac inače ljetom ovako živi punim plućima i svašta nešto se događa i organizira. Ali evo, još jedno mjesto, kako si Anđela rekla, pod suncem, za nas dobro će doći. Kako je inače planirano? Znači, tijekom ljetnih mjeseci da je otvoren ili... Ja vjerujem da ćemo mi programe provoditi dok god nam to vremenski uvjeti dozvoljavaju. Prošle godine smo imali programe koje smo na otvorenom radili i krajem 10. mjeseca, obzirom da je zima bila vrlo topla, tako da mislim da će se sve ovisiti baš o vremenskim uvjetima. Vjerojatno ćemo biti vani dok ne padne snijeg. Tako i treba. Ni kiša nam ne može ništa. Neka se biće nastrešnica. Tako je. Eto. Ništa, hvala vam lijepa što ste gostovali, što ste nam ispričali priču Urbanu hvala parku. Hvala vama što ste nas pozvali i htio bih samo napomenuti još nešto jako važno. Ovaj projekt je sufinanciran od Europske unije i iz Europskog socijalnog fonda i glavni partner na projektu je grad Karlovac. Da, naravno, donatore uvijek treba spominjati. Što bi bez njih. Želim vam puno sreće u radu, želim da taj urbani park zaista bude jedno lijepo mjesto sa puno, puno kvalitetnih događanja. Dragi slušatelji, bila je to emisija Mladi u centru, slušamo se idući tjedan. Mladi u centru i Trend Radio. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.